cum îi sunt individul. Peter. Ui, evo ga. Starhound ti došli iza leđa. Nema veze, herojski te dižem. Živio sam šte kao da koji je na metar od mene. Ljubi nas moskito. Šmošvjer. E, ali ja sam sad... Isus ti mater, znači meni je zbrejkana igra. A mogu pucat, a mogu pucat. Isus ti mater. Čekaj, Isus ti mater. Čekaj, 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 sad ti ovo... Ne, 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 ne. Uvijek, ne mogu ih ubiti. Ja, evo ga ovaj s ovim šmajsarom, negdje je Lego, pored mene, ne znam gdje je Lego. Živ si, a? Pazi ovo je! Gdje ovo moraš ići, čekaj, sad ću ti streamat. Broadcast... Evo vidim. Diviš se. Da sam ja tebe digao, ti nisi sve.